Pa da, mislim da tu zaista taj komentar nije primjeren. Dakle, to nije smiješno, pogotovo u percepciji, bez obzira što imam izuzetno visoko i jedno pozitivno mišljenje gospodinu Anti Vojvodiću kao pročelniku. Naravno da zapošljavanje svoje svojte ili kumova u percepciji nije baš nešto što je poželjno, a mi nismo vidjeli to obrazloženje povjerenstva, tako da ne bih ulazio u to. Mislim, meni je komentar malo neprimjeren, a povjerenstvo je valjda radilo onako kako treba raditi. Ja osobno Antu poznam malo i duže iz nekih drugih područja života, uvijek je bio korektan, znam da je odgovoran i mislim da taj posao radi dobro.